Svih 35 vijećnika nazočnih na županijskoj skupštini jednoglasno je usvojilo odluku o određivanju koeficijenata za obračun plaća službenika i namještenika u upravnim tijelima Osječko-baranjske županije, kojim se njihova plaća mijenja sa koeficijenta 3,29 na 3,30. Ministarstvo pravosuđa i uprave je kontrolirajući jedan naš akt iz veljače ove godine smatralo da odluka koja je donešena i prije, a i ta koja je došla, zahtjeva određenu korekciju. S obzirom da nam je naloženo da u oko 15 dana otklonimo nedostatke ili će opći akt biti suspendiran od daljnje primjene, mi smo se danas ovdje zatekli samo s jednom temom. Uskladili smo koeficijente, osnovni zahtjev je bio da voditelji odsjeka ne mogu zbog klasifikacijskog ranga imati veću plaću od specijaliste i ovom izmjenom smo to uskladili sa zakonom temeljem zahtjeva Ministarstva pravosuđa i uprave. Vijećnike Osječko-baranjske županije zanimalo i kakva je budućnost projekta izgradnje nove ekonomske škole u Đakovu. 2018. godine i županije je najavljeno, dakle župan je najavio da će se pitanje ekonomske škole, koji u istinu je dugi niz godina problem, jer je i prostor neadekvatan i događale su se nekakve situacije koje nisu baš bile primjerene. Dakle, aktualizirano je ponovo 2018. godine pitanje ekonomske škole u smjeru da će se ići ili u izgradnju nove škole u Đakovu ili rekonstrukciju postojeće škole. U međuvremenu su se pojavile nekakve informacije da se od čitave priče odustaje. Zamjenik župana Josip Miletić pojasnio je kako se županija mora pridržavati preporuka Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, po kojem ekonomisti nisu deficitarno zanimanje, dok se treba povećavati gimnazijske i strukovne programe. Nitko ovdje nije rekao, niti ću ja to danas reći, da ekonomska škola neće ići. Ako za to bude sredstava koje ministarstvo može nam odobriti, mi ćemo raditi tu školu. Ako se pretpostavi da u gradu Đakovu je potreba za ekonomskom školom i da možemo dobiti sredstva, naravno da da. Ali ono što je sad stanje i o tome javno promišljamo, ministarstvo ima dakle želju raditi one stvari koje su deficitarne, one koje su važne. Postavljeno je i pitanje o izvodljivosti projekta izgradnje novog KBC-a obzirom na neriješena vlasnička pitanja na čestici predviđenoj za ovaj projekt. Ulazimo u daljnji proces, međutim uvidom u katastar vidljivo je da je na tom području još 6 katastarskih čestica u vlasništvu Poljoprivrednog instituta Osijek, pa me zanima, s obzirom da je vrijeme, a mislim da se krene u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, čisto koji je rok za to zbog budućeg izdavanja građevinske dozvole. Znamo koliko je to potrebalo i sa ministarstvom po pitanju IT parka Osijek i eventualno znači na koji način i koji je model rješavanja tog pitanja. Znam da su neke čestice čiji je vlasnik, čini mi se, ministarstvo rada, bivše ministarstvo socijalne skrbi, da će tu ići u zamjenu, dakle, zemljište za nekakve potencijalne nekretnine koje u ovom trenutku mislim čak i da su izabrane. A što se tiče ovog dijela Poljoprivrednog instituta, evo zamolit ćemo iz KBC Osijek da nam pošalju detaljne informacije. Inače, novi KBC Osijek je jedan od najvećih i najkompleksnijih projekata, a objekt veličine 149 000 četvornih metara zauzeće ukupno 14 hektara zemljišta.